Zdravo YouTube, danas ću vam pokazati kako da napravite animaciju sa pivotom. Kad ga uključite, pojavi vam se ovaj čikica šta je već. Sa ovim crvenim tačkama možete da ga pomerate kako hoćete. Ako hoćete sljedeću sliku, kliknite, ovdje piše dole. Pojavila vam se sljedeća slika. Na ime ovaj lupam pomerite drugačije. Ovako, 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 ovako. I onda idete opet isto dole. I onda pomerite još nekako lupamo. Ovako. Ovako. Ovako ružno. Evo tako. I onda idete opet dalje. I ispašće je otprilike ovako. Ako hoćete da stavite neku sliku za pozadinu, onda idete gore u file i piše load background. I onda nađete neku sliku koju hoćete da stavite za pozadinu. Upam ja ću ovu i idete na open, idete yes, evo ovako, i to ću vam od početka naravno namisliti. Idemo još da nas ime pravimo. Ako hoćete da neku drugu figuru da importujete, idete opet file i load figure type, ne znam, u ovo idete. Pojavit će mi se ovo i ovdje negdje i iz ovog izbirate, evo, ovaj zadnji, ovaj je mnogo bolji. Evo tako, mnogo je bolji čovjek. Tako. Sad ne, ovako ću. Ne vidim. Evo, med, evo, sada imamo ovdje medovine, malo su male, zato ću da ih povećam na ovom.
izgleda kao da se penje. Dalje. Izgleda si ovako. Ovo je malo prebrzo. Tako je malo sporije, ali se vidio na tačku. Možda malo brže. Mnogo bolje. Možda još malo brže. Prebrzo. Opet da vidite ovo create figura. To baš nisam siguran kako se to kako se radi na tome, ali dobro. Ups. Mam promašaj. Šta je ovo? Nalazit ću ga nekako uvijek. I sad sam napravio tu figuru, ali imam ideju ipak. Evo je, ali uzet ću... ovo.
opet. A sad kad smo ga već udrovali možemo čak i ovdje. Što je onda lakše. Ovo će dugo trati. Premotat ću malo dok ne završim taj deo. Evo ga kako je ispao moj video, to jest animacija. Baš je dobro. I to je bilo to za danas. Gledajte i moj drugi video kako napraviti animaciju sa pilotom, ali u sljedećem videu. Doviđenja.